Crkva može utješiti neutješne, no isto tako ona nije bezgrešna. Slijedi li crkva svoja načela ili brine više o svojoj imovini? O krizi u crkvi govorit će sociolog, novinar i aktivist. Hrvatska se objektivno nalazi u teškim ekonomskim neprilikama, što i nije neka novost. Nije neobično vidjeti i naše sugrađane kako kopaju po kontejnerima. Međutim, cijeli je svijet u krizi. Izlaz je stoga možda najbolje pronaći u nama samima. Neki ga traže u duhovnosti, neki utjehu traže u crkvi. Na takve utješne riječi naišli smo kod sociologa iz Hrvatske biskupske konferencije Gordana Črpića, koji je ustvrdio da nama i nije tako loše, odnosno da nam je bilo i gore. Čujte, ako gledate okolnosti, svako vrijeme ima svoje teške okolnosti, pa ja ne bih rekao da su sada baš neke posebno teške okolnosti. Sasvim sigurno su bile teže okolnosti kad su Turci jahali okolo nego što su to danas. Tako da ne bi o tim kategorijama razmišljao. Čak što mislim da živimo u vremenima gdje većina populacije, najveći dio ljudi u principu najbolje živi. To što su naša očekivanja s pravom puno veća, to je i ova jedna tendencija čovjeka da nikad nije zadovoljan s onim što je postignuo, nego teži uvijek boljem. A možda smo samo narod koji previše kuka. Baš se zna čuti za Hrvate da jako jadikujemo i da puno kukamo. I da je to jedna karakteristika negativna uz našu susretljivost, dobrohotnost. Da je to jedna karakteristika po kojoj nas prepoznaju, po kojoj nas ne razumiju. Čemu baš toliko kuknjave i jada, a toliko malo snage, volje da uobličimo i svoje stavove, želje, svoje probleme na jedan racionalan način. S obzirom da se crkva ne zamara koliki broj vjernika okuplja, neobično je to što je u gotovo svakom zagrebačkom naselju izgrađena crkva. Utrina, Travno, Dugave, Sopot, Sloboština, Siget, susjedni su kvartovi, no svaki ima svoju crkvu. Imaju ih vjernici, ali ih imaju i svećenici. Sjedište HGK izgrađeno je za više od 100 milijuna kuna. Novi dvori u Osijeku renovirani su za 50 milijuna kuna, a uređenje super luksuznog interijera nadgledao je sam nadbiskup Marin Srakić. Podsjećamo gledatelje da smo željeli razgovarati s predstavnicima Hrvatske biskupske konferencije i Glasa koncila vezano za crkvenu imovinsku djelatnost, međutim u HBK su nam rekli da bi im za to trebala jedna 30-minutna emisija, a da im se u kraćim novinarskim formama ne da demantirati, kako kažu, novinarske neistine. Mislim da Katolička crkva definitivno ne daje dobar moralni primjer. Zbog toga, prvenstveno zbog toga što deklarativno zastupa jedno, a u praksi njezin kler provodi nešto drugo, dakle svojim djelima radi nešto drugo, a takvo ponašanje, dakle ako radimo jedno, govorimo drugo, definiramo kao licemjerno. A licemjerje jest negacija svakog morala, jer licemjerje čak i one vrijednosti koje su dobre, kao nesebičnost, solidarnost, ljubav prema bližnje koje mi ne i religiozni prihvaćamo, zapravo pretvara u sredstvo manipulacije. Dakle, ako vi nalažete jedan moral drugome, a ne držite se sami toga, vi tog drugog zapravo možete iskorištavati jer ga dovodite u nepovoljnu situaciju. Štitite sebe od njega, a ne štitite njega od samog sebe. Članovi udruge Protagora jedni su od najvećih kritičara crkve, a zastupaju i religiozan pogled na život. To bi značilo poimanje svijeta koje nije utemeljeno na nekakvom religijskom učenju, već je utemeljeno na znanstvenim činjenicama i na zdravorazumskom promatranju svijeta. Samo bih htjela reći da i religiozna osoba čak može razmatrati postojanje Boga, ali ona ne prihvaća jedno religijsko učenje gdje bi religijski autoritet govorio kakav je Bog i što od nje želi. Međutim, naravno, među religioznim ljudima ima puno i ateista i agnostika i naravno da čovjek može imati ispunjen život koji se temelji, gdje svoje vrijednosti ne temelji dakle na nekom religijskom autoritetu, strahu od Božje kazne, na nečemu što se nalazi izvan ovog svijeta, već vlastite životne vrijednosti temelji na nečem što realno postoji, na ljubavi prema bližnjima koja vrijedi za i religiozne i nereligiozne ljude, na nekim čisto ovozemaljskim vrijednostima. Gordan Črpić ne smatra i religiozne pokrete društveno lošima, ali opasnim smatra militantnost. To je jedna pojava koja je u modernom svijetu individualiziranom normalna pojava dok nije militantna. Sve dok ona nije militantna je ona
prihvatljiva unutar nekih građanskih okvira unutar kojih se eventualno kreće. Intrigantna je u svakom slučaju. Da li je crkva u krizi? Za novinara Darka Pavičića nema dileme. Sama crkva u cijelom svijetu priznaje da je na neki način u krizi. Međutim, kad je crkva u krizi, to je za nju i pozitivno, odnosno izazovno. Dakle, crkva upravo u tim kriznim situacijama nalazi načina, motiva kako da ponovno probudi ljude, da raspiri vjeru, dakle da ljudima, da svojim vjernicima na neki način bude autentičnija ako se pokaže da je ta autentičnost izblijedila. A do krize u crkvi je dovelo? Ako se upuste u politiku, u gradnju, u gospodarstvo, u biznis, ne znam, u neke bilo koje druge stvari koje nisu prioritetne, nego su recimo čak ni sekundarne, nego su tercijarne za njezino poslanje, onda također vrlo lako može upasti u krizu jer se bavi nekim poslom koji joj nije imanentan, koji joj nije zapravo zadaća, jer šta je crkvi je zadaća navještati kraljevstvo nebesko. Dakle, ona nema veze s ovim što se događa oko nas. Dakle, ona recimo da ima neko uzvišenije poslanje i da na tom poslanju. Što god mislili o crkvi ili i religioznima, ništa nas ne priječi da od svakog naučimo ono najljepše.